Dragi gledatelji, evo nas, došli smo i do teme dana. Kao što sam i rekao u uvodu, pričamo o sigurnosti na internetu. To je zapravo jedan projekt, no evo da ne govorim ja sam, kao što sam i najavio, imamo gošće dvije u studiju koje dolaze evo zapravo iz Hrvatskog sabora, ravno ovdje kod nas u Slavonski Brod. Pa da ih predstavim, prije svega tu je sa mnom Vesna Lončar-Cindrić, koordinatorica ovoga projekta. Dobro večer. I također Verica Lukačević, članica užeg tima projekta. Evo, možda, gospođo Lončar-Cindrić, da porazgovaramo prije svega o samome projektu, o čemu se zapravo radi, evo malo uputite naše gledatelje, jer sigurnost na internetu je zapravo širok pojam. Tako je. Zašto danas baš o temi sigurnosti govorimo? Jer je danas dan sigurnijeg interneta. Svake godine obilježava se drugi mjesec, drugi tjedan, drugi dan u godini, pa je to upravo na današnji dan izašlo. Današnja tema, ovogodišnja tema sigurnijeg interneta je stvorimo bolji internet zajedno. Pa znači svi zajedno želimo raditi na podizanju razine svijesti i kod djece i kod roditelja, učitelja i lokalne zajednice kako bi uočili važnost primjerenog, odgovornog i sigurnog korištenja interneta i mobilnih telefonija, tehnologija. Zajednička odgovornost svih nas je sprečavanje negativnih, nasilnih sadržaja kao i govora mržnje. Želimo poticati pozitivno i upoznavati i upozoravati na negativne strane interneta. Posebno mi u odgojno-obrazovnom procesu želimo stvoriti kvalitetne djeci primjerene online sadržaje. To možda nisam rekao, ali evo da kažem, dolazite nam naravno iz osnovne škole Mato Lovrak, zato naravno djeca i sigurnost na internetu. Evo, nastavite dalje, slobodno. Tako je. Brojne su prednosti interneta, sigurno ih znamo, samo ukratko ih možemo ponoviti. Od jednostavnog korištenja i povezivanja, pristupa informacijama, jednostavne komunikacije, pristupa obrazovnim sadržajima, kao i što je mogućnost izrade vlastitih sadržaja i pristup zabavnim sadržajima, igricama, videozapisima i raznim filmovima. Uz sve prednosti, ali tako, interneta, postoji i ona druga mračnija strana interneta, to su znači sami nedostaci ili same opasnosti koje se vide ponajviše u komunikaciji internetom, gdje se nikada ne zna tko je osoba s kojom komuniciramo, tko stoji iza druge strane monitora, i to je upravo najveća prijetnja samoj djeci. Obzirom da smo mi iz osnovne škole, radimo sa uzrastom manje djece, manje populacije, znači to je njihova direktna opasnost. Isto tako, postoji mnoštvo pozitivnih obrazovnih sadržaja, ali su djeca, pretražujući sadržaje na internetu, izloženi i neželjenim sadržajima poput pornografije, elektroničkog zlostavljanja. Možda u današnje vrijeme najveći problem je njihovo objavljivanje fotografija, videozapisa, svega onog što oni smatraju zabavnim, jednim klikom to naprave bez razmišljanja o posljedicama. Sve ono što je objavljeno, napisano, taj tren je dostupno svima i više se ne može izbrisati. A na taj način svatko od djece, svatko od nas stvara svoj digitalni trag, odnosno ugled. Još uvijek od nas po zakonu nema zastare objave, što znači sve što se objavi ostaje trajno zapisano. Prošle godine je pokrenuta kampanja, odnosno novi portal Red Button, gdje se mogu prijaviti zlostavljanja online djece. Toliko bih rekla o samoj temi. Evo, danas je bila jedna organizirana i prigodna izložba učeničkih radova i predstavljanje projekta, ako se ne varamo, u samoj školi. Evo možda nekoliko riječi i o tome. Znači, u učilištu u Novoj Gradišci su predstavljeni učenički radovi koji su nastali kao rezultat predavanja radionica koje smo tijekom 12. mjeseca članovi pedagoškog tima prošli s njima. Kao rezultat toga su brojni materijali od plakata, postera, imamo i snimljen džingl, radioemisiju. To su znači brojni sadržaji koji su izloženi u samom prostoru. A isto tako, povodom današnjeg dana smo organizirali i predavanje vezano uz sigurnost i predstavljanje projekta. Gospođo Lukačević, što nam vi možete reći, naravno vezano za ovu temu? Možda nisam na početku naglasio, radi se o projektu koji je sufinanciran od strane Europske unije iz IPA programa, ali tako?
Pa tako je. Evo, kao što je kolegica rekla, mi smo predstavili materijale i radove naših učenika koji od ove najranije dobi, znači od trećeg razreda, jer mi, naš modul se i odnosi na treći i četvrti razred, gdje djeca već jako, jako puno i na, možemo reći, čuđenje i iznenađenje odraslih znaju i o internetu, o društvenim mrežama i jako puno su u tome, istražujući sadržaje ili pronalazeći sadržaje za školu, nešto za nastavu, malo čitajući lektiru preko interneta, ali su oni uvelike i na društvenim mrežama, pa i na Facebooku, premda to do 13 godina ne bi smjeli biti. Tako da je tema uistinu opravdana i posla imamo svi jako puno. Znamo što se školstva tiče, uvijek se vi susrećete sa problemima interneta. Pa tu su i ovi pametni telefoni koji mahom koriste djeca danas, ako se ne varam, i oni svi imaju pristup internetu. Dakle, nije to nimalo lako sve to iskoordinirati, ja moram reći tako. Na jednom satu je u životu jednog, dakle, radnika u prosvjeti. Pa tako je. Internet je nešto što pruža niz i pogodnosti i mogućnosti i mi to ne možemo braniti djeci jer to je ono što mi svi danas živimo. Dakle, naša zadaća je naučiti ih pravilno se koristiti sve pogodnosti i sve prednosti koje internet pruža. Evo, u kojem će se možda smjeru sada razvijati još ovaj projekt? Evo, možda neko govori. Evo, ako može ukratko samo reći, uz našu školu Mate Lovrak Nova Gradiška, škole koje sudjeluju u samom projektu su škola Veliki Bukovec, škola Popovača, škola Gripe iz Splita i osnovna škola Mladosti iz Osijeka. Prije svega želim naglasiti imenova članove našeg užeg pedagoškog tima koji predano, danonoćno, da ne kažem, radimo na izradi samih materijala. To su kolegica Đurđa Trupinić, Natalija Golovrški, kolega Vedran Šperanda i kolegica Verica koja je ovdje s nama u samom studiju. Znači, mi smo aplicirali projekt iz IPA programa Razvoj ljudskih potencijala u okviru natječaja Daljnji razvoj i primjena Hrvatskog kvalifikacijskog okvira. Podršku na državnoj razini dali su nam Hrvatska akademska istraživačka mreža Carnet, Agencija za odgoj i obrazovanje i Agencija za zaštitu osobnih informacija. Osim na državnoj razini, podršku smo dobili od županije naše, Brodsko-posavske, grada Nove Gradiške, turističke zajednice i drugih udruga. Ono što je cilj samog projekta, to je razviti i primijeniti dio školskog kurikuluma o sigurnosti djece na internetu, temeljiti ga na ishodima učenja, poboljšati obrazovne vještine i stručnost učitelja u poučavanju samog sadržaja, poboljšati digitalne kompetencije učenika i razviti kritički stav prema samoj tehnici i tehnologiji, i podići razinu svijesti učenika, učitelja, roditelja i opće javnosti vezano uz pitanje sigurnosti djece u sinergiji s politikom Europske unije. Ono za što smo mi zaduženi, to je izrada školskog kurikuluma koja će biti pripremljena, znači, za sve razrede osnovne škole. Organizirana je u 4 grupe prema uzrastu i obuhvaća izradu svih obrazovnih sadržaja. Uz same sadržaje izradit će se i politika prihvatljivog korištenja samog interneta i mobilnih uređaja. Sadržaj koji se izradi biti će besplatni, dostupni svima na korištenje. Znači, na savjest svakom učitelju, svakom ravnatelju da koristi gotove materijale. Sam projekt je započeo u kolovozu 2013. godine, nakon čega smo prvi studijski posjet imali u Briselu, u rujnu. Zašto u Briselu? Nažalost, kod nas ne postoje institucije ili organizacije koje bi dale kvalitetnu edukaciju, pa smo taj prvi korak, te početne spoznaje o samoj sigurnosti, dobili u Briselu. U listopadu smo imali edukaciju na Plitvicama, gdje nam je predavač iz Engleske, iz Londona, gospodin Karl, predstavio primjere kurikuluma koje oni koriste i kako oni provode u svojim školama sigurnost. U prosincu smo imali studijski posjet u Londonu i Bradfordu, gdje smo, odlazeći u škole, na primjeru vidjeli kako to funkcionira. Nažalost, mi smo daleko iza toga. U siječnju smo imali edukaciju u Đurđevcu, koja je rezultirala izradom i objavom kompletnog kurikulumskog sadržaja.
Uh-huh. Prije nekoliko dana na našu radost u škole je došla i oprema koju uh-huh. smo dobili iz samog fonda. Znači, dobili smo kompletnu mobilnu učionicu. Vrijednost projekta je oko 2,5 miliona kuna. Od opreme smo dobili interaktivnu pametnu ploču, širokokutni projektor i 24 tableta. Evo, dva su ovdje na predstavljanju. Kao što naši gledatelji mogu vidjeti. Evo, pa možda na samom kraju idemo se vratiti na onu osnovu sigurnosti na internetu. Što poručiti, dakle, roditeljima, što poručiti djeci, kako se ponašati, naravno, sa brojnim izazovima koje internet pruža? Pa evo, upravo kroz ove materijale koje naš tim izrađuje i timovi po ostalim školama, partnerima, znači izradit ćemo materijale 20 nastavnih jedinica mm-hmm. i priručnik za učitelje, udžbenik za učenike i priručnik ili podsjetnik za roditelje. Svi su povezani, integrirani i tako ih paralelno izrađujemo. Znači, u svaku nastavnu jedinicu imamo priručnik za svaku ovu kategoriju koju sam rekla, tako da će roditelji zajedno s djecom moći kod kuće ponoviti te sadržaje, odigrati igrice i na taj način i naučiti ih lijepom i prihvatljivom ponašanju na internetu, o sigurnosti na internetu i svemu onome pozitivnom što nam internet kao takav i pruža. Ja ovim putem evo pozivam kolegice i kolege u školama da osluškuju što djeca koriste od medija, kako se koriste, jer oni uistinu s njima žive i da ih svi zajedno naučimo i pomognemo ih koristiti te upravo pozitivne i sigurne strane. A evo, kao što je kolegica rekla, svi ovi naši materijali će biti nešto i u tiskanom obliku, u naravno manjem broju, ali sve će biti na webu, u PDF obliku, u Wordu, tako da će kolege moći prema osobnim afinitetima mijenjati, kreirati, dopunjavati, znači i uistinu to koristiti. E sad, koliko će zaista i roditelji, i djeca, i učitelji koristiti, ovisi o njima samima. Jeste li vi imali što za kraj dodati? Možda da se vidi važnost samog projekta. Istaknuli ste na početku da smo svježe došli iz Sabora. Znači, jučer 10.2. u Hrvatskom saboru sazvana je zajednička tematska sjednica, tri odbora. To je Odbor za informiranje, informatizaciju i medije, Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu te Odbor za obitelj, mlade i sport na inicijativu pravobraniteljice za djecu pod motom medijska pismenost za sigurnost djece u svijetu medija i interneta. Na zajedničkoj sjednici, znači, izlaganje je imala pravobraniteljica za djecu Mila Jelavić, gospođa Mirela Rašić, koja je u predstavništvu Europske komisije u Hrvatskoj, isto tako dr. Igor Kanižaj sa Fakulteta političkih znanosti. U okviru same tematske sjednice predstavljen je, znači, i naš projekt Sigurnost djece na internetu. Koordinatorica kompletnog projekta, gospođa Lidija Kralj, predstavila je projekt. Mogu vam reći da je taj projekt, naš projekt, pobrao najveći pljesak, jer je dokazano ili prikazano da smo napravili jako puno. Izradili smo školski kurikulum u nekoliko mjeseci. Svi znamo da hrvatski kvalifikacijski okvir, ali tako, još uvijek nije završen, još uvijek se izrađuje na razini države, što znači da smo mi obavili veliki dio posla. Ono što je, evo, na kraju možda samo reći, ono što bi bila poruka svima nama, to je da je danas internet uistinu nezamjenjiv medij, kako za razmjenu informacija, tako i za komunikaciju, da je prekrasan i da ga trebamo koristiti, a sve njegove zamke možemo izbjeći svojim odgovornim ponašanjem. Tako je. Hvala vam lijepo na gostovanju, gospođo Lantar-Sindrić i gospođo Lukačević. I naravno, želimo vam puno uspjeha i dalje u radu, a i u ovome projektu. Hvala vama. Evo,